Današnje putovanje zemljama i regijama Srednje Europe počeli smo pričom o slovenskoj zajednici u austrijskoj Radgoni. A prije kraja današnje emisije pogledajte kako zajednica Talijana u Rijeci, bogatim blagdanskim programima diljem grada, u tradiciji riječkih Talijana Fiumana, obilježava Kristovo rođenje i Božić. Riječki Korzo, gradska je žila kucavica. Pozornicu. Uz tradicionalne hrvatske božićne napjeve, u gradu koji se diči multikulturalnošću, mogu se čuti i najljepše talijanske svjetovne i crkvene pjesme koje slave dolazak Sina Božjega. U palači Modelo, pod čijim krovom živi i radi zajednica Talijana Rijeke, glasovi zbora Fratelanca najavljuju vrijeme Božića. Božićna noć omiljena je pjesma zbora Fratelanca, ne samo zbog njezine melodičnosti, već i zbog nevjerojatne priče koja prati njezin nastanak. Ova pjesma Milotija je zanimljiva jer se iza nje krije priča. Napisao ju je odmah nakon automobilske nesreće. Sletio je u ponor i dok se to događalo vidio je zvijezde. I bez obzira na situaciju pomislio je da bi mogao skladati lijepu božićnu pjesmu. I to jer se nesreća dogodila baš na Božić. Potrei comporre una bellissima canzone per Natale, perché lui ha avuto il l'incidente per Natale. U vedrom raspoloženju Božić dočekuje i riječka obitelj Kleviser. Oni su tipični Fiumani koji danas drže do starih običaja riječkih Talijana. Ecco, in casa nostra la tradizione del Natale era molto. U našoj kući Božić je bio jako važan, no nije bilo kao danas kad su darovi na prvom mjestu. Ma era importante. Ja i moja dva brata s tatom bismo okitili bori i postavili jaslice. To bi nas jako zbližilo. Htio sam vratiti atmosferu pod borom koja će nas vratiti u mladost kad smo uživali gledajući jaslice u crkvama. Divili smo se svakoj ovčici, djetetu, pastiru, Isusu. Svaka lampica bila je važna. Obitelj Kleviser i ove će Božić dočekati s jednom od kćeri i unucima. Dok se pripremaju za božićnu noć, u redakciji italijanskog dnevnog lista La Voce del Popolo, novinar Roberto Paliska i danas se sjeća mirisa bakine božićne kuhinje. U doba Jugoslavije vjerski se blagdani nisu slavili javno. Danas je Božić komercijaliziran, kaže Paliska, pa se riječki Talijani trude ponuditi nešto suvislije od kupoprodaje plastičnog Isusa u štalici. Vidjeli ste prekrasan salon u palači Modelo. Kiti se bor, školska djeca sudjeluju u svemu tomu. Nastupaju zborovi i razne sekcije zajednice Talijana koje se bave glazbom i pjevanjem. Iz djetinjstva ostaju uspomene doživljavanja Božića kao čarobnog trenutka. U zboru je pomalo kao da se vraćamo u djetinjstvo i opet osjećamo taj ugođaj. Zato je važno da se ovdje družimo. Svima onima koji nas slušaju i koji su čuli naše pjesme, želim sretan Božić i Novu godinu, te obilje mira, sreće, novca, sve ono što si poželite. Došli smo do kraja još jednog magazina Alpe Dunav Jadran. Hvala što ste bili s nama. Možete nas pratiti na našoj internetskoj stranici i u videoteci na HRTi. Do sljedeće emisije srdačno vas pozdravljam i u ime cijele ekipe želim vam sretne i ugodne blagdane.